Gledate vijesti iz grada Gospića. Hvala lijepo. Također pozdravljam sve prisutne predstavnike medija. U prvom tromjesečju 2013. godine na području Policijske uprave Ličko-senjske evidentirano je ukupno 95 prekršaja iz Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Najveći broj prekršaja počinjen je iz članka 13. svađom, vikom i tučnjavom, ukupno 68 prekršaja. Zatim slijedi drsko ponašanje iz članka 6, gdje je evidentirano 8 prekršaja, te članak 17, omalovažavanje ovlaštene službene osobe, gdje su evidentirana 3 prekršaja. Iz drugih zakona ukupno su zabilježena 429 prekršaja. Najčešći prekršaji su iz Zakona o osobnoj iskaznici 101 prekršaj, Zakon o strancima 63 prekršaja, Zakon o zaštiti od nasilja u obitelji 53 prekršaja, Zakon o ugostiteljskoj djelatnosti 12 prekršaja. U izvještajnom razdoblju na području Policijske uprave Ličko-senjske održano je 45 javnih okupljanja, športskog karaktera 26, kulturnog 13, ostalog 4 i 2 politička. Zatražene su 32 asistencije, odobreno je 31, jedna je odbijena, odgođeno ih je 6 i ukupno je izvršeno 25 asistencija. U prvom tromjesečju 2013. godine na području Policijske uprave evidentirano je ukupno 140 prometnih nesreća. Od navedenog broja prometnih nesreća s poginulim osobama evidentirane su 2 prometne nesreće. S ozlijeđenim osobama evidentirana je 21 prometna nesreća, dok je s materijalnom štetom evidentirano 117 prometnih nesreća. U navedenim prometnim nesrećama smrtno su stradale 3 osobe, teške tjelesne ozljede zadobilo je 5 osoba, lake tjelesne ozljede zadobilo je 29 osoba. Od ukupno 140 prometnih nesreća, 11 su prouzrokovali vozači pod utjecajem alkohola, ili znači 7,86%. Ukupno smo podnijeli 2542 mjere u prometu, odnosno po jednoj prometnoj nesreći poduzeto je 18,16 mjera. Budući ova policijska uprava najavljivala pojačane aktivnosti usmjerene na suzbijanje generatora nasilja među mladima, mogu vas izvijestiti da smo održali sastanke, znači, sa vlasnicima ugostiteljskih objekata na području svih gradova i općina u svezi neprihvatljivog ponašanja mladih, kojom prilikom smo dogovorili modalitete i suradnju u narednom periodu. Također smo imali pojačana postupanja samostalno i u suradnji sa Državnim inspektoratom, kojom prilikom smo u kršenju odredbi članka 95 Obiteljskog zakona, a to se odnosi na zabranu noćnih izlazaka osobama mlađim od 16 godina poslije 23 sata, zatekli 22 maloljetne osobe. Te smo u kršenju odredbi članka 12 Zakona o ugostiteljskoj djelatnosti, to je znači točenje alkohola maloljetnim osobama, zatekli 2 osobe. Samo za ilustraciju, prošle godine u istom periodu imali smo zatečene samo 2 maloljetne osobe u nedozvoljenom izlasku. Iskoristio bih priliku i pozvao građane ovim putem, budući nam je napokon došlo ljepše vrijeme, da se pridržavaju županijske odluke o uvjetima paljenja vatre i drvenog ugljena na otvorenom prostoru na području Ličko-senjske županije, te im skrenuo pozornost da je tijekom godine dozvoljeno paljenje vatre i drvenog ugljena na otvorenom prostoru uz odobrenje nadležne javne vatrogasne postrojbe ili nadležnog dobrovoljnog vatrogasnog društva, osim u razdoblju od 1. lipnja do 30. rujna, kada je zabranjeno svako paljenje vatre na otvorenom prostoru.